dame i gospodo, popala žive i sučenicu Gradskog vijeća Šibenika. I na početku iskreno vas pozdravljam, prvo redu novoizabrane vijećnice i vijećnike Gradskog vijeća i izabrane lokalne izborima 2. listopada 2016. godine. Pozdravljam gospodina gradonačelnika Miru Kraljevića, koji je ponovno voljom širokobrijana izabranog gradonačelnika. Pozdravljam gospodu iz gradske službi, pozdravljam predstavnike međunarodne zajednice, političkih stranaka, medija i sve druge koji su nazočeni na ovoj konstituirajućoj sjednici, kao i slušatelje radne postaje Širok Internet. Meni je po poslovniku kao predsjedniku starog saziva gradskog vijeća pripala dužnost da s ove konstituirajuću sjednicu s njom prisjedavam do izbora novog predsjednika. Gospodo vijećnici, dobili ste poziv za ovu sjednicu i možemo početi sa radom, odnosno počinjemo sa predočavanjem potvrđenih rezultata lokalnih izbora i dodijeljenih mandata vijećnicima gradskog vijeća od strane Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine. Središnje izborno povjerenstvo u Bosni i Hercegovini potvrdilo je rezultate lokalnih izbora održane 2. listopada 2016. godine i dodijelilo mandate vijećnicima gradskog vijeća Široki Brijeg. Utvrđujem da je gradsko vijeće izabrano 25 vijećnika, da je stranka Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine osvojila 16 mandata, da je Savez za široki vijek HSP Teritorijalne stače i HKDU Hrast, HČSP osvojili 3 mandata, da je Hrvatska stranka prava Bosne i Hercegovine osvojila 2 mandata, da je Hrvatska demokratska zajednica 1990. osvojila 1 mandat, da je Hrvatska kršćanska demokratska unija Bosne i Hercegovine osvojila 1 mandat, da je Hrvatska republikanska stranka, Hrvatska seljačka stranka, Zajednica za široke osvojila 1 mandat, da je Hrvatska demokratska unija Bosne i Hercegovine osvojila 1 mandat i to kako slijedi. Svečano prisežem da ću povjerenu dužnost uz Božju pomoć obnašati savjesno i odgovorno, pridržavati se statuta grada i pozitivnih propisa, zalagati se za ljudska prava i slobode, štititi interese i boriti se za izgradnju i napredak grada Širokog Brijega na dobrobit hrvatskog naroda i svih njegovih građana. Vinko Vukić. Prisežem. Stjepan Marić. Prisežem. Mario Bubalo. Prisežem. Josip Vidović. Prisežem. Marinko Jelić. Prisežem. Mario Prstavo. Toni Galić. Prisežem. Boro Hrkać. Prisežem. Josip Kožu. Prisežem. Mate Soldo. Prisežem. Eva Sutor. Prisežem. Franjo Marušić. Prisežem. Vlado Ćorić. Prisežem. Eduard Kraljević. Prisežem. Goran Lasić. Prisežem. Marija Brekalo. Prisežem. Marija Lovrić. Prisežem. Kristijan Crvenac. Marko Martinović. Dražen Buhač. Dragan Rezić. Slavko Mandić. Antonija Banović. Josip Tijuk. Predlažem povjerenstvo u sastavu Toni Galić, predsjednik, Boro Hrkać, član, Josip Pinjuk, član. Nastavljam sastavu. Nitko se ne javlja, raspravu zatvara, raspravu stavljam na glasovanje predloženo povjerenstvo za izbor i imenovanje u ovom sastavu. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je imenovano povjerenstvo u sastavu predsjednik povjerenstva Toni Galić, član Boro Hrkać i član Josip Pinjuk. Hvala lijepa. Poštovane kolegice i kolege, vijestnici, gradonačelniče, povjerenstvo za izbor i imenovanje zaprimilo samo jedan prijedlog za predsjednika gradskog vijeća. Taj prijedlog je upućen ispred skupine vijećnika HDZ-a Bosne i Hercegovine, a taj prijedlog je gospodin Vinko Tomić. Hvala. Hvala lijepa. Pitam kandidata da li prihvaća kandidaturu. Prihvaća. Thank you.
hipotezom javnog vijeća vrši tajni glas, onaj glas ono može biti javno, ali o tome se treba izjasniti vijećnici. Do sad je praksa uvijek bila da se javno glasuje, koji je jedan kandidat, pa ja predlažem izjašnjavanje prijedlogu javnog glasovanja za izbor predsjednika gradskog vijeća. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da se izbor predsjednika gradskog vijeća javno glasovao. Sada stavljam na glasovanje prijedlog izbora Vinka Topića za predsjednika gradskog vijeća. Rado Široko Trigar. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Nema niko. Utvrđujem da je za predsjednika gradskog vijeća izabran kandidat HDZ-a Vinko Topić. To je jedno glasno. Na najbolji mogući način ću rukovoditi gradskim vijećem, predstavljati gradsko vijeće i zastupati gradsko vijeće Širokog Brijega. Isto tako ću se brinuti dobro i plodnoj suradnji sa tijelima izvršne vlasti, odnosno gradonačelnikom i njegovim službama. Sve u interesu grada Širokog Brijega i svih Širokog Brijega. Dobar dan, evo kao prvo čestitam vama vijećnicima na današnjem vašoj prisjeti i utvrđivanju vašeg mandata. Čestitam sada i na izboru i starom novom predsjedniku. Pozdravljam vas sve i nadam se da ćemo u narednom mandatu raditi kvalitetno i na dobrobit svih Širokog Brijega. Naša zadaća je da stvaramo, donosimo odluke i stvaramo uvjete za bolji život u Širokom Brijegu, a ja kao načelnik, gradonačelnik, evo četvrti put izabran, bit ću gradonačelnik i onima koji naravno nisu glasovali za mene, jer to su pravila demokracije i mislim da sam to dokazao i u dosadašnjim ovim mandatima. A ono čime ćemo se baviti, to sam govorio u kampanji i naravno da ću to ponoviti uvijek kad god treba i da ćemo raditi na tomu da realiziramo sve one projekte o kojima sam govorio u kampanji. Što se tiče prijedloga svih stranaka, svih građana, bez obzira na stranke, iz koje stranke imaš priliku svak predlagati neke ideje šta se može i šta bi za Široki Brijeg uraditi da bi evo stvorili uvjete za prvom redu mlade, da što manje odlaze iz Širokog Brijega, a Široki Brijeg evo po nekim podacima ima šanse da stvori još bolje uvjete naše gospodarstvo je dosta su dosta dobri i ima najave još nekih novih investicija, a to je preduvjet života u Širokom Brijegu. To se tiče suradnje, rekao sam sa svima, vama i svim klubovima i pojedinačnim vijećnicima, tu maksimalno će biti na raspolaganju i nadamo se da tu neće niko imati problema. Evo, danas previše do nove godine, počinje nove godine, ja se nadam da ćemo donijeti proračun, tako nadam se da ćemo dodati još jedne dvije sjednice gradskog vijeća i usvojiti proračun. Nema nikakva razloga da ga prolongiramo, da usvajamo odluku o privremenom financiranju. I to bi bilo, evo za početak, ja mogu se jedno kratko osvrnuti ovdje na nekakve događaje u zadnje vrijeme koji su kod mene se provlače, što se tiče mene i kao gradonačelnika i vas, kao izabranih vijećnika. Morate svi na terenu dati doprinos da se ove ružne neke stvari ne događaju, pa evo ja kao i roditelj i gradonačelnik
sa nekim iskustvom, svakako suđujem ovakve događaje, a nažalost dosta je situacija složena oko ovog događaja sa ovom nesrećom, ali ništa, ja samo mogu reći da institucije trebaju raditi svoj posao i među ostalog je i naša zadaća biće to da tražimo od svih institucija i ovih naših ovdje gradskih i svih ostalih županijskih tražiti da rade svoj posao. Evo, želim nama svima puno uspjeha u narednom natječaju. Hvala.